Dobar vam dan, dragi gledatelji. Sretan vam Božić. Niste očekivali da ćete danas u 16 sati gledati emisiju koja će vjerojatno nekima od vas uljepšati dan, sigurna sam, koja će vas okuražiti, koja će vam dati snage da iako nemate nikoga, iako ste sami, iako ste usamljeni, da lakše proživite današnji dan i da ipak sa vjerom u sebe i u svoje bližnje krenete napred unatoč svim nedaćama koje su možda sada vas zaokupile. Ja vam želim od srca da vam dan bude lijep i da vam sutrašnji dan bude lijep i da cijela sljedeća godina vam bude lijepa i kvalitetna. A sada ću vam predstaviti naše goste koji će vam to pomoći na jedan način kako samo oni znaju. Najprije ćemo predstaviti našu doktoricu Vlastu Vučevac i reći će nam ona što je ona i na koji način je ona u ovoj emisiji pozvana. Što će ona nama reći? Evo, recite gospođe Vučevac, doktorice Vučevac. Ja sam predsjednica Hrvatskog društva za palijativnu medicinu Hrvatskog liječničkog zbora. I inače sam u tom društvu praktički od njegovog osnutka, dakle skoro 20 godina i vrlo intenzivno se niz godina bavim sa palijativnom skrbi bolesnika i sa skrbi s naglaskom na stariju populaciju, znači na gerontološke bolesnike. Eto, znači danas ćemo malo zahvatiti ove osobe koje su možda same, možda u domovima, možda kod kuće u svom krevetu, koje su možda nepokretne, ali ipak nekako ćemo im... Ali Božić je za njih. Da, tako je. A ipak ćemo im mi probati dati neku energiju i snagu koja njima treba da nadvladaju taj svoj problem. Ja bih rekla da je to veliki problem kad nemate možda nikoga. Je li to veliki problem, pater Cvek, kad nikoga nemate? Zapravo, to je najveći problem današnjice. Čovjek koliko god bio s jedne strane u potrebi materijalnih potreba i ostalih tehničkih potreba i radi lijekova, ali ipak najveća jest bolest osamljenost, što je rekla i majka Terezija. Ona nabrila neke bolesti koje haraju u ovom doba svijeta, ali da je najveća i najjača bolest osamljenost. Tu čovjek trpi. Čovjek je potreban čovjeka. Čovjek je društveno biće i prema tome je nužno potrebno da on živi s nekim, da doživi. Znamo, imamo mi neki posjeta osoba koji su daleko ovdje izvan Zagreba, pa tek jednom mjesečno možemo posjetiti. A taj čovjek stvarno nema nikoga. Ali on ne traži nikakve potrebe materijalne pomoći, premda i tekako je potrebna pomoć, nego uvijek da neko dođe, da se može porazgovoriti, da čuje, odnosno da zna da još ima neko na svijetu koji o njemu misli i koji se za njega brine. Pater Cvek, znači kad tako ja vas slušam, ne trebamo mi živjeti u nekom blagostanju, ne trebamo mi imati sada naš stol prekrcat nekim, ja bih rekla, džakonijama, nekim slasticama, mesom, ovim, onim, da sve puca pod njim. Mi u stvari smo najpotrebitiji jedne lijepe, tople riječi. Da, sigurno da iznad svega ovoga materijalnoga, koliko god je to stvarno potrebno za tijelo, ali ako je za tijelo potrebna samo hrana, isto tako za duh potrebna i duhovna hrana, a to je susret čovjeka, osobito ona duhovna hrana kršćanina vjernika koji ima svoju vjeru i koji hoće Božić doživjeti kroz vjeru, a to je upravo sada ta prilika da on to doživi. I mi mu moramo to omogućiti koliko god možemo, daleko od toga da mi svima mogli. To su tolike potrebe da koliko god učinili, da to je još uvijek jedna mala kap. Ali moramo učiniti sve što možemo. To je ono bitno i važno. Vi već godinama pomažete osobama koje nemaju nikoga, koje žive u siromaštvu, koje su bolesne. Kako vi to uspijevate? Kako vi to uspijevate na način da vas to ne razori? Jer teško se
suočavamo sa takvim vrstom bolesnika ili usamljenih ljudi, nesretnih ljudi. To strašno djeluje na naše cijelo biće. Da, Kako vi to uspijevate? sigurno da je dugo traje taj naš rat, odnosno moj koji sam počeo još 1969. godine kao student filozofije. Međutim, upravo to čovjeka potiče. On mora doživjeti potrebu čovjeka i kad on doživi, onda on njega to jača. On njemu to daje novu snagu. I koliko god ako mi pružimo drugoj osobi nešto u onom duhovnom smislu, mi se istovremeno obogaćujemo. Jer davati znači primati. Upravo to je taj bit ljubavi. Jer nema ljubavi bez davanja. I koliko više davaš, toliko si bogatiji. I prema tome nema problema. Iz vaših očiju izlazi ta istina koju vi sada govorite, iz vaših očiju. To ja mislim da bi mi svi svako može nešto dati. Sigurno. Jel tako? Svako može nešto učiniti za nekog drugog. Tako je. Nema uopće mjere da ako ja nekome dam ovo, da to nije vrijedno. Znači, svi možemo nešto dati. Ali kad dajemo, Pater Cvek, mi moramo davati zaista sa srcem. Sa ljubavljom. Jer stvarno svaki dar ima svoju vrijednost, ali taj dar dobija vrijednost tek onda ako on se daje s ljubavlju. Ako se nešto organizirano preko nekih tih ustanova podijeli, to nije to. To treba doći kod čovjeka. Trebamo predati i taj čovjek mora znati i doživjeti da smo mi to s ljubavlju dali. To je bitno i važno. Da, to je bitno i važno. Ja se nadam, dragi gledatelji, da ćemo vam mi malo danas dati, ja bih rekla, te ljubavi ili pobuditi vašu ljubav, bez obzira na vaše možda i ogorčenje što ste ostali sami, nemoćni. To je strašno. To je isto jedna strašna stvar koja može na čovjeka djelovati, da ga otuđi i od onoga malo što on može. Jer i ovaj čovjek u bolesti i on uvijek može nešto dati. Upravo to. Ja sam rekao da čovjek nije nikad tako, niti bolestan, niti star, niti nemoćan, da ne može ništa dati. Pa i onaj umirući. Mi kršćani vjernici, mi zapravo možemo najviše dati kad smo bolesni, kad trpimo, pa i kad umiremo, ako to prikažemo zaista za jedno opće dobro, najpotrebniji, najbjedniji, to je najviše što možemo dati. I mnogo više nego oni koji fizičko pomažu. Zato često puta bolesnici možda krivo shvaćaju, neki se tuže na svoj položaj života. Mi upravo u Kapi Dobrote smo i osnovali takozvanu zajednicu kršćanske ljubavi. Tako da budemo povezani, odnos koji rade i pomažu sa onima kojima pomažu, koji su bolesni, starosni i nemoćni, da oni svoj daju doprinos za taj naš rad, da nam pomognu svojim duhovnim molitvama, žrtvama, i tako da oni nisu bezvrijedni. Oni imaju jednu veliki kapital, duhovni kapital kojega moraju iskoristiti. Tako. Sad ćemo, vi ste humanitarac, vi ste osoba i u profesiji, to je vaša i profesija, biti human, biti suosjećajan, razumjeti drugoga u potrebnim situacijama, potrebitim situacijama. A sada čujemo malo kako to ide iz prakse. To znači kako to radi liječnička, ja bih rekla, elita, kako oni nama ili kako može pomoći takva jedna educirana, znanstveno obrazovana elita, kako može pomoći i na koji način može pomoći preko Hrvatskog društva palijativne medicine. Kako vi, doktorice Vučevac, uopće možete pomoći bolesnim, starijim, nemoćnim, ili jako teško bolesnima, i kako uopće, malo ćemo kasnije o drugim stvarima, na koji način je vaš rad osmišljen? Pa, palijativna skrb za jednog takvog teškog, neizlječivog ili umirućeg bolesnika zapravo je proizašla iz hospicijskog pokreta. To sam morala reći zato što su počeci hospicija i daleko idu u prošlost. I upravo hospicij koji je značio neki konak, neko utočište, već je dao naznaku da se moraš brinuti za slabe i nemoćne.
I upravo iz tog hospicijskog pokreta je nastala čitava filozofija palijativne skrbi. Mi kroz tu filozofiju zapravo zagovaramo i u praksi provodimo drugačiji način skrbi za bolesne, neizlječive i najteže bolesnike. Promičemo nešto što ne znači samo lijek, što ne znači samo infuzije i tableta. Mi upravo promičemo dobročinstvo i kad budemo jednog dana uspjeli kompletno organizirati palijativnu skrb i provesti u naš sustav zdravstva, mi ćemo dignuti standard usluga i standard življenja tih neizlječivih bolesnika. Mi kroz praksu, kroz jedan interdisciplinarni tim, palijativnu skrb ne može raditi jedna osoba, jer je takvom bolesniku, bez obzira gdje se on nalazi, gdje leži, gdje umire u bolnici, u nekom stacionaru ili doma, on ima niz problema, nije samo bol ta problem. Iz njegove bolesti izlaze brojni drugi problemi, brojne druge tegobe koje su izrazito velike i koje on teško podnosi. Dakle, mi moramo nastojati prvo riješiti njegovu patnju. Međutim, njegova patnja i bol nije samo fizička. Imamo duhovnu komponentu o kojoj je govorio Pater Cvek, koja nema sumnje danas apsolutno dokazano da bez duhovnosti ljudi daleko teže podnose patnju, daleko teže podnose svoju bolest i okolina to teže prima. Ako možemo tu komponentu zadovoljiti, nama je lakše s bolesnikom i bolesniku je lakše. Moje i osobno iskustvo, ja sam zbilja godinama radila sa ljudima umirućima koji su i otišli sa ovoga svijeta, ljudi se ne boje smrti, boje se kako će proživjeti do smrti. Boje se patnje i boli. Nikad nitko ne pita kako će mi biti iza toga, nego kako ću ja proći taj put dok ne umrem. Sad na tom putu do smrti upravo palijativna skrb ima svoje mjesto. Da tim stručnjaka i liječnik i sestra, i fizioterapeut, i ljekarnik, i socijalni radnik, i duhovnik, i psiholog imaju vrlo važnu ulogu i komponentu u tome, jer treba puno znanja, umijeća i vještine da se pristupi takvom bolesniku i da se skrbi o njemu vrijeme koje je potrebno. Ne jedan dan, ne jedan tjedan, nego da pokriješ njegove potrebe sve do kraja njegovog života. Zato kažem da je to skup znanja i vještina. Svi ti članovi našeg tima moraju završiti posebnu edukaciju iz palijativne skrbi da bi što umješnije i što bolje mogli zadovoljiti potrebe pacijenta. Cilj je osnovno je da nama bolesnik i obitelj bude u središtu pažnje. Dakle, ne brinemo samo o bolesniku, nego o obitelji. Ako je bolesnik u obitelji, a težište je zapravo, mi ćemo pokušati da napravimo tako da što više bolesnika umire u krugu svoje obitelji u domu, jer mislim da im je tamo najbolje, ali im moramo za tu skrb kućnu omogućiti sve ono što im treba, pa onda neće biti potrebno, neće željeti odlaziti u bolnicu na umiranje u nekim jedinicama intenzivne njege ili bilo gdje na kojem odjelu. Sad kad smo već kod tog tima koji radi, koji pomaže i obitelji i teško bolesnoj osobi. Ili onom ko skrbi o obitelji. Jer da mi malo preciziramo nešto, palijativna skrb, taj multidisciplinarni tim se brine i za djecu koja su teško bolesna. Da ne bi mi sad mislili da su to ne mislimo samo, obično se misli najčešće na bolesnike najteže i pritom se misli na bolesnike s karcinomom, odnosno sa tumorima. A zapravo palijativnu skrb trebaju i svi oni drugi bolesnici koji godinama žive sa svojom kroničnom bolesti i dođu u jednu fazu kada i njima više njihovi lijekovi ne mogu pomoći i njima tada treba vrlo intenzivna palijativna skrb. Da li je to neurološki bolesnik sa Parkinsonom ili demencijom, da li je to kronični srčani bolesnik, da li je to bolesnik sa cirozom jetre, svima njima treba vrlo specifična palijativna skrb na mjestu gdje se nalaze, na stacionaru ili doma, a djeca nam postoje posebni problem. Nisu problem, nego za njih moramo imati posebnu ekipu educiranih. S djecom rade i učitelji, i dječji pedagozi, i psihologi, i tete iz vrtića. Znači, njima se nastoje dočarati njihova dječja dob. Potrebe njihove su drugačije nego odrasloga čovjeka i mi s tom skrbi nastojimo zapravo uvijek udovoljiti željama i potrebama osobe koja je bolesna. To je razlika između kurativne i palijativne medicine. Mi u kurativnoj silno želimo izliječiti, što je naš zadatak i težište dijagnostika i liječenja. A mi u palijativnoj nastavimo olakšati i poštivati želju bolesnika. Ali ono što je jako, mislim, tužno i bolno reći, smrt kad dođe po nas, ona ne bira dan.
Ona ne bira momenat. Ona danas će vjerojatno puno ljudi umrijeti. Puno ljudi umrijeti, a neće ih niko moći možda ni vidjeti da su umrli, nažalost, jer su u toj grupaciji. Kako vi, najprije ćemo vidjeti kako to struka rješava, kako vi u tom trenu, recimo, kako ste pripremljeni za takvo nešto, da ipak je, kad je blagdan, kad je Božić, negdje duboko mislimo da bi trebali biti nekako malo emotivni, i sačuvani od nekih tragedija, ali tragedije se uvijek dešavaju. Naš poziv je takav isto kao Patera Cveka, da smrt dolazi u svako doba i dana i doba i godišnje. Bez obzira da je vikend ili blagdan. Kako vi... Mislim da je za Božić posebno teško, mislim, možda o tome govoriti, i bolesnicima i obitelji i nama profesionalcima, zato što je to rođenje Isusa se slavi kao najveći blagdan u obitelji. Zapravo se svi veselimo. Onda to se čini kao suprotnost. Veselimo se, imamo bolesnika u kući ili terminalnog bolesnika. To ozračje Božića ne bi nikako smjelo biti teret takav bolesnik. Niti obitelji, niti bi bolesnik to smio osjetiti to na sebi. Zapravo mi moramo razmišljati drugačije. Kako ste rekli, katolička vjera se temelji na zagrobnom životu. Ako pođemo od toga, dakle, smrt nije kraj života. I od tu bi trebali poći kad razmišljamo da li će se to dogoditi na Badnjak, na Božić, na bilo kada, u bilo koje doba dan, ali naravno uvijek je teško kad su nekakvi blagdani. To treba tako prihvatiti jer smo se rodili i sa saznanjem da jednog dana ćemo i umrijeti. Međutim, ljudi koji su bolesni, koji se pripremaju, koji su na tom putu odlaska, obitelj ili prijatelji ili osobe koje o njima skrbe, mislim da bi trebali drugačije razmišljati. Trebali bi razmišljati o čovjeku kad se on rodio, što je stvorio. Ti koji sada umiru, koji sada odlaze sa ovog svijeta, oni su zapravo nas rodili, oni su dali nama život, oni su dali naše vrijednosti. Mislim da bi o tome trebali razmišljati, šta su nam dali, kako su nas školovali, kako su nas odgojili, što su nam od životnih vrijednosti poklonili, koje mi dalje nosimo zapravo, i tako gledano i njihov život ne prestaje, jer mi dalje živimo onome što su nas, dio od onoga smo primili, zadržali, što su nas roditelji naučili. Dakle, u neku ruku bi trebali slaviti njihov život koji je bogat, jer mislim da ni jedan život nije siromašan, svaki život je vrijedan poštivanja, i da bi tako trebali razmišljati, pogotovo u blagdanske dane. Da razmišljamo o tome što su nam dali i da ih cijenimo zbog toga i da cijenimo njihov život i da im odajemo priznanje. Ne bi smjela biti praznina, ne bi ih trebali izolirati u te blagdanske dane. Oni bi s nama morali u tom doživljaju biti, jer na taj način će se najbolje osjećati kao dio te jedne cijeline blagdanske. Morat ću vam reći da sam jednom bila prisutna na oproštaju od preminule osobe, Amerikanca jednoga, pa su bili u ambasadi, su mu pripremili oproštaj. Ja sam bila Pater Cvek. Ja mislim da to ovisi i o kulturi nacija nekih. Oni su pričali samo lijepe stvari, oni su se smijali, oni su čak i zapjevali neke pjesme koje je on volio. To je mene oduševilo, jer u stvari ovo što ste vi kazali, njegov život, ako gledamo kroz vjeru, on je samo na ovoj u ovome tijelu, jel tako, nestao. Ali on je ostao s nama. On je nama i zahvaljivali su mu se na svemu što im je lijepo dao tijekom života. Evo, recite mi malo o tome. Ta kultura tugovanja, ajmo reći, ili prihvaćanja smrti. Da, sigurno da mnogo utječe na taj moment, doživljaj koji je neminovan, koji će se dogoditi prije ili kasnije za svakog čovjeka. Jer ništa nije tako sigurno na ovom svijetu kao smrt. Prema tome negirati to i bježati od toga nema smisla, nego se pripremati za to. Zapravo, to je čitavi život čovjeka je priprema za onaj konačni vječni život. I ono ima jedna lijepa stara narodna poslovica: kakav život, takva smrt. Prema tome, onaj koji je svoj život živio s tom pripremom za vječnost,
mislim, kroz evanđelje, kao kršćan vjernik, za njega nije to bio ništa nepoznato. On se pripremio za to. I tamo u predsovlju za pokojne kaže, tvojim vjernima se smrt ne oduzima, nego mijenja se. Ako to čovjek tako živi, ako je taj čovjek tako čitavi život proživljava, onda to više nije problema. Ja znam dok sam prije mogao dolaziti za prvi petak sam obilazio sve naše bolesnike. Međutim, jedna ogromna većina je jednostavno prihvatila smrt kao nešto normalno. Oni su se primali sakramente svaki prvi petak i kad je došao stvarno u terminalnu fazu, kako bi čovjek stručno rekao, i onda sam ja dao posljednju bolesnikovo pomazanje, on je primio i kao za dan, dva on je lijepo, mirno prešao. Tako da 90% bolesnika je normalno kršćanski, katolički umiralo. Dočim često puta po župama se događa, ljudi se boje, neće pozvati svećenika, kaže da on će se uplašiti ovo i onako. Sigurno da će se uplašiti ako taj čovjek nikad nije imao nikakve veze sa vjerom, ako nikad nije mislio da će taj moment doći, onda je to druga stvar. Ali čovjek koji je pripremio se nema problema. Ja mislim, dragi moji gosti, da ovakvu emisiju na Božić do sad niste vidjeli i da sigurno niste ovako doživljavali Božić, da ga stavimo u njegovu pravu funkciju. Znači, veselja, tuge, radosti. Sve što nam život daje. Jer sve što nam život daje. Jer u stvari to je život naš. Ono što još ću se obratiti mojim gledateljima, nemojte, kad vidite ovaj prilog sljedeći, nemojte se dati, ja bih rekla, demoralizirati ili obeshrabriti. Jer sigurno da imamo siromašnih puno, sigurno da imamo usamljenih i samih, nažalost, jako puno, ali sad smo čuli od patera Cveka prije, nikad nismo toliko siromašni, nikad nismo toliko bolesni, nikad nismo toliko jadni ili što god hoćemo reći da ne bi mogli dio dobrote dati svom susjedu ili... Samo nas to neko mora naučiti. Mora nas naučiti. Možda nas sad ne, ali ta dobrota i odnosno činjenje dobroga i prenašanje dobrog na drugo se mora naučiti, odnosno poticati iz djetinjstva, ja bih rekla. Sve bi se iz djetinjstva trebalo poticati. Da, to su zapravo... Sigurno. Neke životne navike koje stječeš u djetinjstvu, pomaganje drugima. Empatija se razvija, ne može se dijete roditi sa empatijom. Može se raditi sa sklonošću da voli više ili manje, ali onda se kasnije u životu to razvija. A sa ovog konteksta gledanja bolesnika, bolesti, palijativne skrbi, mi zaista trebamo puno empatije imati da bi dostojno zapravo poštovali toga bolesnika i da bi mu priuštili i omogućili najbolji mogući život. Znači moramo imati vremena strpljenja, ljubavi, topline za njega, izdržljivosti. To su periodi koji traju. Znači moramo uvijek biti spremni uz njega, ne jedan dan, ne jedan tjedan. Ako se toga posla prihvatimo, ako odlučimo nekoga prati i pomoći mu na tom putu, onda to moramo izdržati do kraja. Ne znam jesam li zamolila režiju da pusti prilog, pa ćemo malo vidjeti kako naš svijet sebe doživljava, kako se doživljavaju, koliko ih to može obeshrabriti, a koliko u stvari može i današnja emisija, unatoč onom što sam rekla, silnom siromaštvu potaknuti u njima dobrotu. Evo, zamolit ću režiju samo da pusti prilog. Svake godine broj siromašnih u Hrvatskoj se povećava. Pitali smo građane kako se oni zapravo osjećaju iza blagdanske groznice i novogodišnjeg blještavila. Većina nam je rekla da depresije nema, no broj gladnih i siromašnih može se vidjeti po redu u pučkoj kuhinji. Pa ne čine me depresivnim, šta da kažem, ja sam inače invalid, 60%, pa me više to puno ne zanima, ali eto, volim pogledati šta se događa u gradu jer sam tu rođen i tu živim
Koliko ja znam, cjelokupna situacija državi je tako kako je, ne, teško je, ljudi sve teže žive, ali čini mi se da se popravlja, ne, malo jesu deprimirani, recimo, baš nismo zadovoljni s vladom, s politikom, kojim to smjeru iđe, ali u biti ja se nadam da će biti bolje, ne. Ne, ja samo mislim da je sada do podne pa još nema ljudi vani. Nisam jer imam sve kaj mi treba. Pa ima, kako ne bilo. Kako ne bilo, ima, hvala Bogu. Kako je nastala naša Hrvatska, siromašni sve više. To je sigurno. Jer nemoć je velika. A onda luksuz se i manje vidi kod neke ljudi. Ima li više možda siromašnih i oni koji si ne mogu priuštiti? Pa to, ja i hoću reći to. Pa ima. Možda tu nemate vidjeti te ljude, ali sa strane se više to vidi. Van grada. U centru se to manje primijeti. Recimo, evo odite u Branimirovu, da ste vidjeti gdje je red sad za ručak. Za poklone će Zagrepčani izdvojiti financijska sredstva, ali samo za one najbliže. Pa ja sam u mirovini, više štedim, ali za unuke uvijek nešto se kupi i za najbliže, to je ženu, punicu. Imam 2 sina, odrasla koji rade, tako da nije im to potrebno toliko. Možemo se priuštiti i dobro nam je. Zašto ne bi bili? Biće bolje. Mi 2 još da. Ja sam penzionera, on radi. Evo, moj muž. Možemo, dakle, bit će sve kak je. Purica, mlinci, sve. Neki ni ne pomišljaju na poklone, već su sretni ako mogu pojesti topli obrok. Dobar primjer kako pomoći onima koji nemaju je nedavna akcija povodom Međunarodnog dana bez kupnje, kada su se na Cvjetnom trgu dijelili topli obreci i odjeća. Inicijativa Participacija i kolektiv Hrana, a ne oružje pozvali su građane da se bar jedan dan suzdrže od kupnje. Udružili smo se danas da bi u biti dijelili hranu ovdje na Cvjetnom trgu. To je jedna direktna akcija dijeljenja hrane. I to upravo na javnim površinama kako bi ukazali na taj veliki problem siromaštva i beskućništva i tako dalje. I upravo na Cvjetnom trgu koji je okružen sa shopping centrima i pošto je danas dan bez kupovine, ljudi idu i dalje u kupovinu i želimo zapravo na taj način demonstrirati jedan problem nepravilne raspodjele resursa i hrane koja se previše baca. Znači ta hrana je skupljena na placu, mi smo jučer sakupljali, danas smo ju skuhali i danas ju ovdje dijelimo. I važno je napomenuti da je u biti ta nestašica hrane je zapravo laž, hrane ima previše u svijetu i mi smo ju onako 4 kašete hrane smo sakupili samo na Trešnjevačkom placu. U cijelom svijetu godišnje se u smeće baci 1/3 svjetske hrane, dok 900 milijuna ljudi gladuje. Iz inicijative Participacije ističu da je nedopustivo da u našoj zemlji, u kojoj je 20% ljudi na rubu siromaštva, se bacaju ogromne količine hrane. Kako bi potaknuli građane na solidarno djelovanje i racionalniju potrošnju na hranu i odjeću, održali su i demonstraciju odvajanja biootpada te kompostiranja. Mi ćemo ovdje napraviti jednu demonstraciju kompostiranja kad se malo smiri situacija oko podjele hrane. Budući da hrana koju bacimo, ne samo da je veliki ekonomski teret, baca se u Hrvatskoj više od 4 milijarde kuna hrane godišnje. I ta hrana koja je bačena odlazi na naša odlagališta gdje se njenim truljenjem stvara plin metan koji zagrijava atmosferu i truje zrak. Tako da želimo ljude potaknuti da promisle o svojim potrošačkim navikama. Oko toplih obroka koji su se dijelili okupilo se mnoštvo ljudi kojima kupnja nije ni na pameti, jer oni jedino žele nešto pojesti i malo se podružiti. Lijepo je, uglavnom malo i druženja i tako, nije loše, a ujedno se i ne baca. A bilo bi lijepo kada bi više njih, da ne spaljuju tu hranu, da nekako se to ravnomjernije podijeli. Nisam ni financijski tako da bi mogla ne znam šta kupovati, koje kakvu garderobu i tako dalje. Ljudi žive jako teško u Hrvatskoj, nažalost. Organizatori ove akcije pozivaju sve građane da nadolazeće novogodišnje razdoblje proslave na način da solidarno djeluju i da organiziraju slične skupove kako bi pomogli onima kojima je to najpotrebnije.
Sretni blagdani, proslavite ih pametno, proslavite ih na način da promislite koje su stvarne vrijednosti, da promislite kamo odlazi vaš novac i što kupovinom na određenim mjestima i određenih predmeta potičete. Da li potičete odljev novca iz zajednice ako kupujemo uvoznu hranu, ili ako kupujemo lokalno, potičemo naše lokalne poljoprivrednike. S druge strane, promislite što će se dogoditi sa tim svim silnim predmetima koje kupujemo, da li će oni biti kasnije odbačeni, možete li razmijeniti odjeću umjesto da kupujete stalno novu. Dan bez kupovine obilježava se od 1992. godine u cijelome svijetu, a ove godine proslavi su se priključile inicijative iz više od 60 zemalja. Zapravo nemamo mi ništa veliko reći, kao što su rekli ovi ljudi, kad prilog smo pogledali. Svaki čovjek ima pravo na svoj osobni doživljaj sebe. Svaki čovjek ima pravo i svaki čovjek ima pravo biti u pravu. Ajmo to tako reći. Međutim, trebali bi mi svi zajedno zamisliti ovo o čem govorimo. Kad večeras budemo imali obilni stol, mi koji možemo možda ili koji žele to iz nekih običaja, Pater Cvek, pa i nisu baš tako običaji koliko ja pratim povijest čovečanstva, da se uvijek prejedalo na Božić i da se zbilja nije se moglo disati od te ogromne hrane. Nije to tako bilo. I ja znam da iz vaših najvrhunskih organizacija se uvijek šalje poruka da bi se trebalo biti skroman i skromno doživljavati blagdan Božić. Sigurno to jako ovisi o tim klasama. Danas je ta velika podijeljenost između bogatih i siromašnih. I to je ta tragedija današnjeg vremena, što ovi bogati, to je jedna mala manjina, ima sva ova raspoloživa sredstva života u svojim rukama i sigurno oni troše bez mjere i razbora, dok jedna ogromna većina ovoga maloga čovjeka živi zaista na pragu siromaštva. I prema tome morali bi dati poruku onima koji posjeduju i ta sredstva života, da ne pripaju to njima. Jer ako je Bog dao meni život i zdravlje, nisam ja dužan onda to dati ono koji to nije primio. Isto tako, ova sredstva koja danas posjećuju ova jedna mala manjina, to pripada malom čovjeku, to pripada siromasima. I prema tome oni moraju, koji posjeduju ta sredstva, misliti i odgovorno postupati s time da i ovaj mali čovjek ponovo ima pravo na život koji je dostojan čovjeka. I upravo sada, ovo vrijeme Božića, trebali bi misliti da nije samo Božić za jednu klasu ljudi, nego za sve. Ako smo kršćani, onda smo svi djeca jednog nebeskog Oca i prema tome moramo dijeliti ta sredstva jednako, jer svi smo imamo pravo na ta dobra. Postoji u Kini, na istoku Kina, koja je tisućama godina ima sasvim drugačiji pristupi Kinezi i prehrani i njihovoj duhovnosti i svemu. Oni su kazali, oni zapravo zastupaju jednu misao duhovnu, a kada uzimam jesti svoj obrok, onda ta moja zdjelica odmah treba se umanjiti za jednu količinu hrane, da ja ne bi pretrpao svoj želudac i da se ne bi prejeo, nema veze, možda i ne prejeo, ali jeo do sitosti, nego da taj dio zamišljene hrane dam u svojoj duhovnosti onima koji nemaju ništa. Možda bi nam i to moglo biti jedan
put da osvješćujemo i radi svojeg vlastitog zdravlja i vlastitog bitka, da osvješćujemo hranu koju konzumiramo. Znači da je već možemo u svojoj misli podijeliti, jer će se puno njih upitati sada, a gdje da ja odnesem više hrane? To je duhovno zamišljanje da ti pomažeš, jel tako? Da. Nije to sve da ja moram uzeti šaku nečega i odnijeti negdje. To su sve u stvari banalnosti, jel tako? Jesu, da, i to je dobro učiniti. Treba misliti zamisli koliko bi se sa svih bogatih stolova moglo tehnički, kako veliš, uzeti dio hrane i prenijeti u sirotišta. Da, upravo onima koji nemaju. Svaki stol, svaka obitelj, čak i najsiromašnije može nešto dati, jednu jabuku. Jer to je upravo tu. Ali to je zapravo, slažeš se sam, to je filozofija razmišljanja. Da uvijek misliš na one koji nemaju i one koji su jadni. Da, to je u stvari indirektno raditi dobro. Zato ne treba novce, zato mi govorimo da palijativa u biti, u globalu nije skupa. To je dijeljenje ljubavi, poštivanja, razmišljanja o drugom. Stalno da imaš na pameti kako ćeš drugom pomoći. U bolesti, u nekakvoj nevolji, kako pridonijeti njegovom boljitku života. I ja se potpuno slažem s paterom Cvekom da to davanje konstantno ne umanjuje i ne otežava život onih koji daju. Ne osjećaš umor, osjećaš silno zadovoljstvo ako vidiš izraz lica tog bolesnika koji je sretan da si ga došao pogledati. Ili neopisivo sretan ako mu pokloniš svoje vrijeme. I to je napomenuo pater Cvek. Vrijeme je nešto što uopće u skrbi za potrebite, pa i u palijativnoj je neobično poštivano i potrebno. Zapravo najvažniji možda segment svega. Trebaš mu dati vrijeme, treba sjesti kraj njega, razgovarati s njim ili u tišini znati trpiti njegovu bol i osjetiti ga. Zato nam trebaju ta umjeća i te edukacije. Kad smo govorili sad o hrani, sad ćete nastaviti, kad smo govorili o hrani, to je isto onaj problem što mi konzumirajući previše za sebe, što maknemo svoje zdravlje i sve to drugo, mi u stvari imamo i previše hrane koju ćemo sutra možda baciti ili koju ćemo možda na jedan način obezvrijediti, a tamo, evo, susjed, treća kuća od mene ili negdje je možda željan jedne male šalice juhe. To je ono nešto o čem mi danas, dragi gledatelji, moramo razmišljati. Jer ako svako od nas ne da dio sebe, mali dio sebe, evo, ja mislim da nas troje daje danas sa ovom emisijom jedan veliki poticaj i ljudima koji će biti potaknuti da nešto naprave dobro, ovima koji su sami bolesni, da znadu da mislimo o njima i da im šaljemo svoje želje dobre i sve ono što je pozitivno u čovjeku. Pater Cvek, da li se vi susrećete s tim da svojima za koje vi brižite nosite i neku hranu povremeno i kako vi to organizirate, svoj, ja bih rekla, sveti pohod potrebitima? Mislim, jako prije svega je važno da mi doživimo ono što doživimo, a ne možemo doživjeti dok ne posjetimo, dok ne susretnemo čovjeka. Dok kod bolesnika, kad sjednemo kraj njega, kod njegovog kreveta ili kod siromaha, kad vidimo njegovo stanje u kojem se nalazi, onda mi moramo to doživjeti. Onda mi moramo u sebi osjetiti svijest i odgovornosti da moramo, ono što smo već napomenuli, jedan dio sebe dati i to u onim mogućnosti koji najviše možemo. Ne možemo sve, ali to ne znači da ne možemo ništa. I prema to je od bitne i od presudne važnosti da se tom logikom nosimo i onda sigurno da ima i plodove. Sad, eto, ima već određeno to za koliko se nosi za Božić, to su bili to sada ti sastanci, onda pripreme, paketi, posebni se paketi i tako dalje. Ali još je jako važno nešto spomenuti. Jer potrebe i bolesnik nije samo bolesnik na Božić i na Uskrs. Za njega treba misliti čitavu godinu
godina ima 365 dana. Prema tome, Božić je sigurno poticaj kad se može i mora nešto više, ali to ne znači da se tim završava. I to je pogrešno često puta i po nekim karitativnim župama koji se organizira pomoć za Božić, Uskrs, lijepo, fino i lijepo, ali to nije dovoljno. To je sve lijepo, dobro, potrebno i nužno, ali nije dovoljno. Moramo biti ta svijest da čovjek živi 365 dana, da taj bolesnik, taj siromah treba imati svaki dan nešto komu je potrebno. I tako voditi tu, sad već dolazi do toga da mora biti jedan sistematsko organizirana pomoć tim ljudima. Zato svaki župski Caritas mora znati na svojoj župi stanje svojih bolesnika, svojih siromaha i tako i na taj način pomagati. Evo, ja bih našim gledateljima rekla da mi danas želimo potaknuti to dobar rad, humanitaran rad. Ja ga želim potaknuti. Recite, da, ja ću se zakašljati. U duetu. Malo sam se prehladila, oprostite. Doktorice Vučevac, kad govorimo o ovome, to je zaista prisutno, ali ja bih rekla da ste vi ta organizacija koja u stvari svaki dan mora, nije samo temporalno, nije samo, ja bih rekla, akcijski, sad ćemo se brinuti. Nije samo akcijski, sad smo napravili pakete za Božić, pa ćemo napraviti pakete za Novu godinu ili za Uskrs i sredit ćemo svoju odgovornost. To nije to. Znači, kad bi se, zamislite, svi ljudi koji su pokretni, koji nešto malo imaju, koji sve mobilizirali u to davanje, svaki dan bi bilo dosta da se da nekom. Kako vi to radite i kako ste vi to organizirali u stvari? Kako ste vi to organizirali? Evo, pitala sam već, ali nisam dobila konkretan odgovor. Znači, imamo bolesnike, imamo obitelj, ne treba samo na današnji dan, nego inače. Imamo bolesnike u bolnici, imamo bolesnike u stacionaru, imamo bolesnike u kućnoj njezi i uvijek imamo dežurne službe. Kao što ima dežurni liječnik, dežurne sestre u bolnici, tako imamo i kućne zdravstvene njege koje su dežurne i kućne patronažne sestre. Mi smo u provedbi ove palijativne skrbi i želji da ona bude ovako kao što smo pričali, baš dostupna svakom bolesniku svaki dan. Znači i blagdanom i vikendom, što za sada nije. Mi imamo programe koje provodimo i koje ćemo provoditi kroz našu strategiju. Vi znate da smo mi izradili strategiju razvoja palijativne skrbi u Hrvatskoj, da je to prošle godine u 12. mjesecu vlada prihvatila i mi radimo na razvoju te strategije. Znači mi provodimo sada strategiju u praksu, s njom smo dobili određene okvire i podlogu na osnovu kojih radimo. Ona je rađena sa stručnim društvom, Ministarstvom zdravlja i na osnovu preporuka danih od Evropske unije. Mi zapravo još uvijek, iako ne mogu da ne spomenem 20-godišnjicu društva, mi zapravo nemamo palijativnu skrb još u sustavu zdravstva. Mi imamo diljem Hrvatske na brojnim mjestima preko 30-35 punktova malih otočića u kojima imamo neke oblike u lokalnim sredinama palijativne skrbi. Dakle, prema nacrtu, kako će ona jedanput izgledati, prema toj strategiji, mi smo određenim broju ljudi koji su završili te naše osnovne edukativne tečajeve dali mogućnost da u svojim sredinama lokalnim počnu od nečega što je njima najbliže. Da li će to biti Caritas, da li će to biti Crkva, Crveni križ ili će to neko savjetovalište i pomoć za palijativne bolesnike biti pri domu zdravlja ili negdje. Ostavili smo to lokalnim i specifičnostima i potrebama. A onda ćemo na kraju za 2 godine, 2016. kad ta strategija treba biti završena i provedeno u praksu, onda ćemo izabrati model koji najviše nama odgovara. Dakle, svi mi koji danas radimo palijativnu skrb diljem Hrvatske na različite oblike, raznim uslugama, mi ju volontiramo. Dakle, mi nismo zadovoljni sa količinom koju pružamo, ali više od ovoga momentalno ne možemo. Dakle, moramo i staviti u sustav zdravstva, reorganizirati primarnu zdravstvenu zaštitu. Znači, obiteljskog liječnika, patronažne sestre i sestre iz ustanova za zdravstvenu njegu. Oni su nositelj palijativne skrbi i to je ta želja da naš bolesnik
i terminalni i svaki kronični bolesnik koji leži doma, koji je neizlječiv, koji je teški, dobije sve što mu treba u kući bolesnika. Da ga ne moramo vući po bolnicama i izlagati svim onim neugodnostima i dugom čekanju. Dakle, da bi mi iz ovog jednog našeg, do sada da kažem, standardnog načina prešli u ovaj drugi način palijativne skrbi i palijativnog razmišljanja o tim najtežim i potrebitima, mi se moramo reorganizirati. Uz edukaciju mi se moramo reorganizirati. Zato ja vama danas ne mogu reći mi imamo to i to. Mogu vam izdvojiti 10-15 mjesta koje izvrsno već rade, gdje su ove sestre uglavnom su pokretači. Istra je i Međimurska županija, ali Istra je strašno davno je počela. Istra od 2005. 2006. je počela razvoj, dok smo mi još zapravo stajali, nismo razmišljali kako, ali imamo mi krasne primjere, imamo u Vukovaru krasni primjer, imamo u Vinkovcima, imamo u Lipiku, volonterski palijativni tim, kompletni tim ovo što sam vam pričala. I liječnika i sestru, i psihologa koji volontira, i patronažnu sestru, i terensku sestru, i odlaze u kućne posjete, i liječnici specijalisti volonterski odlaze u kućne posjete. Dakle, ono što smo mi stavili na papir na nekim mjestima kako bi trebala jednog dana za godinu, dvije izvjedati ta palijativna skrb, na nekim mjestima je to profunkcioniralo voljom i ljubavi, upravo samo prijegorom određenih ljudi u određenim sredinama. Negdje je neko prepoznao sebe, negdje je netko imao više razumijevanja za te najteže, tako da stvarno imamo fantastične primjere i to nam zapravo daje snagu da istrajemo na tom putu, jer smo vidjeli da... sada skoro. Da, mi smo imali obilježavanje 20 godina postojanja i rada društva, to je zbilja puno za reći 20 godina. Što smo napravili u 20 godina, taj put profesorica Jušić je osnovala to društvo prije 20 godina. To je 20 godina jako velikoga rada, ali puno puta smo na tom putu zastajali jer nisu bile mogućnosti, imali smo prepreke koje nismo mogli preskočiti. Sad kad imamo taj strateški plan, sad se već ipak vidim da se bližimo kraju tom organizacijskom i onda će to vrlo biti dostupnije, zato što smo mi uspjeli obilaskom cijele Hrvatske i tečajima, savjetovanjima, tribinama, uspjeli smo senzibilizirati i nezdravstvene, znači i pučanstvo, ali i zdravstvene djelatnike. Sestre su zapravo nama nositelji te palijativne skrbi u obiteljskoj medicini. Jel? Tako, mi ćemo kroz širenje empatije, kroz širenje pojma požrtvovnosti, vraćanje humanosti, vraćanje, zapravo zaista palijativna skrb diže kvalitet usluga i vraća nas na neku drugu kulturu življenja, da se okrenemo ove obitelji i da omogućimo uz pomoć naravno društva da taj bolesnik koji je bolestan bude u krugu obitelji ili nekad mu je to i dom za starije, nekad mu je to ako nikog nema i neki stacionar, ali onda po istom principu ta će palijativna skrb biti organizirana na svim mjestima. Palijativna skrb je jednaka bez obzira gdje ju pružate, a pružate je tamo gdje se nalazi vaš bolesnik. Samo nego da. Vjerujem da će biti ubrzo dobro. Ja se nadam da će biti dostupna, jer ja vas slušam, a znam koliko ljudi ne može uopće doći do takve jedne usluge, nažalost. Tako da ne bi mi zamajavali naše gledatelje, to je sve ovako, samo ja ne znam gdje. Sve će to je samo dobro isplanirano, zaista dobro isplanirano i vjerujem da će brzo zaživjeti. Ali dotle se opet vraćamo na one ljude koji svojim trudom, koji svojom ljubavlju, svojim odricanjem za sebe pomažu druge. Recite, pater Cvek, vi ste za nas sinonim, za svih nas ste vi sinonim. Nisam ja niko i ništa. Vi ste za mene sinonim odricanja i kad vas god vidim ili kad čujem neki intervju s vama ili kad vas ja vidim na nekim događanjima, uvijek se pitam, Bože moj Sonja, bi li ti mogla tako biti? Jer lako, pater Cvek, lako je odvojiti 100 kuna. To mi svi možemo kupiti svoju savjest. Ali otići čovjeku, bolesnom čovjeku, nesretnom čovjeku. A ne jedanput nego godinama. A godinama kao vi, to nema cijene. Nema, ja se moram ubaciti, jer upravo primjer patera Cveka je potaknuo mnoge ljude da počnu volontirati u palijativi. Puno ljudi volontira nezdravstvenih. Ne može podnijeti ove pohvale, počne nešto reći. Mora podnijeti pohvale i je zaslužio. Potaknuo je zajednicu na činjenje dobroga. Nije sve zlato što sjaji. Dobro, nije, ali je malo.
Reci. Da, mislim sigurno... Imate li vi ljudi koji vam pomažu iz vaše profesije ili nekih drugih ljudi koji s vama to čine? Jer ipak ni vi niste više moćan kao što ste bili pred 20-30 godina. Pa postoji prilično da je tako. Zapravo, jedan čovjek, dobar čovjek može puno toga napraviti, ali ne može što 10 zajedno. Zato je od presudne važnosti dobra organizacija i dobro vođenje posla. A to opet mora biti iznutra, temeljiti se na jednoj ljubavi koja drži to zajedništvo. Jer bez zajedništva nema ništa, to propada. I zato od presudne važnosti da svaki koji stvarno se odluči i da radi, bilo to godinu ili 10 godina, jako je važno da on to najprije doživi u sebi. Da on to njegovo srce prihvati i na temelju toga on dalje može organizirati i raditi. Naprimjer, ono što sam ja počeo sam. Da sam ja sam radio do dana današnjeg, šta? Niko, ali baš savršeno ništa. Ali zato velim, ostali ljudi koji su isto vidjeli vrijednost i potrebu, koji su počeli, koji su ustrajali, eto, Bogu hvala, ipak učinili smo nešto. Ali nismo sve, sigurno, jer to je nemoguće. Danas su zaista tako velike potrebe da moramo se organizirati čitav rad, jer ako bi se sa svime svaki bavili, onda ne možemo ništa. Zato odvojili smo posebno Župski Caritas koji radi po župama za materijalnu pomoć. Jer mi ne možemo se baviti sa dijeljenjem hrane i sve skupa, a ostaviti bolesnika. Za nas je najvažnije i najbitnije da posjetimo i pomognemo tamo bolesniku gdje se on nalazi. Jer star i bolestan čovjek, što ste i malo prije spomenuli, on želi živjeti i doživjeti tamo gdje se on nalazi. Zaista ima takvih slučaje koji stvarno, gledajući ovako ljudski, bolje bilo u nekoj ustanovi, ali on to ne želi. On hoće živjeti dogod je moguće da on živi u onom stanju gdje je okruženju, gdje je bio sa onim osobama. To je najveća vrijednost i najveća želja. To je moja praksa i od zato je naše bit da upravo to, da pomognemo čovjeku tam gdje se nalazi i pomoćemo onako kako se može i koliko mu se može pomoći. I to je, mislim, najbitnije kod našeg rada i djelovanja. Znate da na Kneževom dvoru, koji se by the way sada obnavlja nešto, piše obliti privatorum publica curate. To je nama morao doći Papa Ivan da nam iščita to. Ja vjerujem da od 4 milijuna Hrvata 3 milijuna 990 ne zna da to ima takav natpis. Ja vjerujem da ne zna, ali to je nešto što mi nosimo u svojoj zemlji. Znači, mi smo narod, nacija. Mi smo već predodređeni da budemo bolji nego što pokazujemo. Tako da znadete. Evo, samo recite zadnju rečenicu, meni su rekli da moram prekinuti, da smo već na kraju. Poruku jednu vašu, ako imate. Poruka. Kratka. Svima sretan Božić. Evo, svima sretan Božić. Narodno blagoslovljeni Božić bolesnima, da ga provedu u miru, u dobroti sa svojim najmilijima, u razumijevanju, da zaborave na samotu. Krasno. Da budu sretni što... Doktorice Vučeva, ja vam po jednu srebrnu kuglicu da se malo opustite poslije ove emisije i da danas budete s nama i na vaš blagdan prijedanja, ako bude prijedanja u obitelji. Pater Cvek, Božić nisu samo čestitka i darovi šareni, Božić su prije svega prijatelji iskreni. Vama poklanjam ovo, da se sjetite mene, da zapalite tu svjećicu kod kuće. Ja sam jako sretna što ste bili u današnjoj emisiji, dragi gledatelji. Ja vam želim sretan Božić svima vama, ma gdje da se nalazite, ma u kojem god stanju da jeste. Ne zaboravite što smo rekli, uvijek možemo dati nešto dobroga. Uvijek. Evo, neka nam takav bude Božić. Da znate, tako je. Da sutra... Moto naših akcija je čini dobro, osjećaj se dobro. Eto, tako je. I bit ćemo ipak bolji. Mislim da trebamo svi zajedno biti bolji. Tako je. Bolji.
Evo, koliko god nas život udara, mi trebamo imati vjeru i biti bolji. Tako je. Hvala vam lijepo i poštovanje vam, dragi moji gosti. Hvala vama. Gledajte sutra reprizu u 15 sati, pa možda uz neki mali čaj ili kolačić. Sjetite se na vašeg susjeda koji možda nema ništa.